Montevideo, ožujak 1965. Lokalna policija ulazi u prazan stan i pronalazi kutiju umrljanu krvlju. Unutra je leš 65-godišnjeg muškarca s nekoliko metaka, a pored njega je poruka koju je potpisala nepoznata skupina, a koja navodi njegove zločine tijekom holokausta jedan po jedan. Ime preminulog bilo je Herbert Cukurs, bivši suradnik SS-a, optužen za vođenje masovnih pogubljenja u getu u Rigi i osobno sudjelovanje u pokoljima gdje su ubijene tisuće ljudi. Gotovo 20 godina proveo je u Brazilu bez skrivanja, zaštićen svojim novim državljanstvom i globalnom ravnodušnošću. Ali netko je uzeo u obzir. I kada je politički kontekst to dopustio, mala je skupina djelovala izvan svakog protokola, ne ostavljajući prostora za pogrešku. Kako je proveden plan koji je okončao njegov život? U priobalnom gradu Lijepaja, smještenom na zapadu Latvije, rođen je Herbert Cukurs 17. svibnja 1900. Od djetinjstva je pokazivao poseban entuzijazam za avione, što ga je dovelo do toga da postane jedan od prvih autoriteta u zrakoplovstvu u svojoj zemlji. Tijekom 20. i 30. godina uspio se istaknuti kao pilot i konstruktor letjelica do te mjere da je stekao priznanje i unutar i izvan Latvije. Letio je na duge udaljenosti, gradio vlastite modele, sudjelovao na međunarodnim izložbama i bio slavljen kao nacionalni heroj, posebno zbog svog putovanja između Latvije i Japana. Njegovo se lice pojavljivalo u novinama, primao je državna odlikovanja i osnovao vlastiti aeroklub. Za mnoge Latvijke toga vremena Cukurs je predstavljao tehnički i moderni ponos male, ali ambiciozne nacije. Taj društveni i profesionalni ugled, međutim, nije ga spriječio da krene potpuno drugačijim putem tijekom Drugog svjetskog rata. Njemačkom invazijom na Sovjetski savez i kasnijom okupacijom baltičkih teritorija, Cukurs se pridružio zloglasnom Arais komandu, paravojnoj jedinici koju je vodio Viktors Arais, a koja je surađivala s njemačkim SS-om u represiji nad Židovima, komunistima i drugim skupinama koje su smatrane neprijateljima nacističkog režima. Daleko od administrativne ili logističke uloge, Cukurs je aktivno sudjelovao u masovnim nasilnim djelima. Brojni svjedoci, preživjeli i sudski dokumenti izravno su ga povezali s pokoljima počinjenima u getu u Rigi, gdje su tisuće Židova ubijene u brutalnim uvjetima. Kako je nacistički režim učvršćivao svoju kontrolu nad Latvijom, sumarna pogubljenja, masovne racije i deportacije u šumu Rumbula postale su sustavna praksa. U tom kontekstu svjedočenja prikupljena nakon rata, kako na Nürnberškim suđenjima, tako i u istragama koje su proveli preživjeli, postavila su Cukursa u središte tih operacija. Njegova je figura posebno zapamćena po korištenju ekstremnog nasilja nad ženama i djecom, po njegovoj stalnoj prisutnosti u najokrutnijim akcijama i po činjenici da je djelovao s potpunom slobodom, bez nadzora i namjere da se skriva. Za razliku od drugih suradnika koji su djelovali pod pritiskom ili strahom, Cukurs je, čini se, svoju ulogu obavljao s uvjerenjem. Geto u Rigi, osnovan 1941. brzo je postao centar zatvaranja, gladi i istrebljenja. Sanitarni uvjeti bili su jadni, hrana nedovoljna, a nadzor smrtonosan. Tamo je Cukursova prisutnost postala svakodnevica za one koji su to propatili. Nasilni ulazi u domove, javna premlaćivanja, pucnjave na hladnokrvno i prisilni premještaji u kamione koji su vozili prema šumama gdje su čekale masovne grobnice. Preživjeli su Cukursa u više navrata identificirali kao čovjeka u uniformi koji je, bez treptaja, odlučivao tko će živjeti, a tko umrijeti. Nekoliko dokumenata navodi da nije djelovao sam, već kao dio dobro strukturiranog mehanizma. Međutim, njegova se figura istaknula po svojoj protagonističkoj ulozi. Dok je Arais vodio grupu iz ureda i političkih kontakata, Cukurs je bio viđen na ulici u izravnom kontaktu sa žrtvama, vozeći transportna vozila i noseći duge puške. Ta izravna uključenost bila je ono što je s vremenom učinilo njegovo ime poznatijim od imena drugih članova komanda. Kad je sovjetsko napredovanje natjeralo njemačku vojsku na povlačenje i započela ponovna okupacija Baltika, Cukurs je odlučio pobjeći. Znao je da ga njegova upletenost u zločine stavlja na prioritetnu listu traženih.
Za razliku od mnogih nacista koji su koristili tajne rute koje su organizirale mreže poput Odese, on je izabrao otvoreniji put. Napustio je Latviju s obitelji i, nakon kratkog boravka u Francuskoj, nastanio se u Brazilu 1946. U Brazilu je započeo novu fazu svog života. Nastanio se u gradu São Paulo, a zatim u Rio de Janeiro, gdje je otvorio mali posao iznajmljivanja hidropedala na laguni Rodrigo de Freitas. Tamo je bio poznat jednostavno kao Europljanin koji zna o avionima i godinama je živio bez većih uzbuđenja. Njegovi su ga susjedi smatrali ljubaznim, vrijednim i povučenim. Čak je bio konzultiran kao stručnjak za aeronautičke teme. Nitko, osim nekih europskih novinara i izraelskih diplomata, nije sumnjao da je taj obrazovani čovjek isti onaj koji je bio označen kao jedan od najokrutnijih krvnika geta u Rigi. Prvi alarmi o njegovoj prisutnosti u Brazilu počeli su kružiti sredinom 50. godina. Publikacije u Europi isticale su da Cukurs slobodno živi u Južnoj Americi i da lokalne vlasti ne poduzimaju ništa da ga istraže. Židovske organizacije počele su vršiti pritisak, ali slučaj nije izazvao trenutne reakcije. Dio razloga bio je što Brazil nije imao jasne pravne mehanizme za izručenje ratnih zločinaca koji nisu brazilski državljani, a osim toga, usred hladnog rata, diplomatski prioriteti bili su usmjereni na druge fronte. Unatoč sve većem broju izvještaja, Mossad godinama nije djelovao. Djelomično zato što su njihovi resursi bili koncentrirani na druge slučajeve, poput potrage za Adolfom Eichmannom u Argentini. Osim toga, nedostatak čvrstih dokaza i javna vidljivost Cukursa komplicirali su tajnu operaciju. Nije bio bjegunac skriven u sjeni, već čovjek koji je povremeno davao intervjue i koristio svoje pravo ime u službenim dokumentima. Ovaj paradoks stvorio je zbunjenost. Kako netko tko je toliko izložen može biti kriv za tako gnusne zločine? Tek krajem 50. godina slučaj je ponovno dobio na zamahu. Neka nova svjedočenja stigla su u ruke Mossada, uključujući priče preživjelih koji su živjeli u getu u Rigi i koji su bez sumnje identificirali Cukursa. Paralelno, neki izraelski agenti počeli su detaljnije istraživati njegovo okruženje u Brazilu. Iako lokalne vlasti nisu pokazivale interes, prikupljene informacije potvrdile su da se radi o istom čovjeku. Nije bilo sumnje u njegov identitet ni u njegovu prošlost. Od tog trenutka počelo se raspravljati o mogućim oblicima intervencije. Politički kontekst tog vremena također je utjecao. Eichmannovo uhićenje 1960. označilo je prekretnicu u izraelskoj strategiji prema ratnim zločincima. Iako je taj slučaj riješen otmicom i javnim suđenjem, također je jasno pokazao da je Izrael spreman djelovati u inozemstvu kada to smatra potrebnim. U tom novom scenariju figure poput Cukursa počele su se smatrati simboličkim prijetnjama koje je trebalo neutralizirati, iako više nisu predstavljale aktivnu opasnost. Unutarnje rasprave o tome što učiniti s njim podijelile su mišljenja. Neki su se zalagali za novu operaciju hvatanja i premještanja u Jeruzalem kako bi mu se sudilo, kao što se dogodilo s Eichmannom. Drugi su tvrdili da njegov medijski profil i južnoamerički kontekst čine taj model neizvedivim. Opcija izravne egzekucije, bez pravnog procesa, počela je dobivati na snazi. Nije se radilo samo o pravdi, već o slanju poruke. Nitko tko je sudjelovao u istrebljenju Židova ne bi se trebao osjećati sigurnim, čak i ako su prošla desetljeća. Figura Herberta Cukursa, koji je u mladosti bio slavljen zbog svojih zračnih podviga, pretvorila se u simbol aktivne i brutalne kolaboracije. Njegova priča predstavljala je najekstremniju kontradikciju. Čovjek koji je preletio svijet zbog nacionalnog ponosa, postao je isti onaj koji je hodao ulicama Rige kako bi pogubio nenaoružane civile. Ta kontradikcija bila je ono što će, godinama kasnije, opravdati njegovo eliminiranje bez suđenja. U međuvremenu, u svom svakodnevnom životu u Brazilu, Cukurs je održavao jednostavnu rutinu. Šetao je oko lagune, razgovarao s klijentima, vodio svoj posao i nastavio tvrditi da su sve što se o njemu govori komunističke klevete. Nikada nije pokazao kajanje, niti priznao bilo kakvu odgovornost. Prema podacima dobivenim od obavještajnih službi, njegova obitelj također je održavala negacionistički diskurs.
Taj stav, u kombinaciji sa svjedočenjima njegovih žrtava, zatvorio je sva vrata za sudsko rješenje. Ostao je samo jedan put. Krajem 1964. Mossad je pokrenuo detaljan plan kako bi namamio Cukursa u Urugvaj s obećanjem unosnog posla povezanog sa zrakoplovstvom. Ono što je uslijedilo, međutim, nije bilo dio nikakvog komercijalnog dogovora, već obračun koji je čekao godinama. Nakon iskrcavanja u Brazilu, čovjek koji je ostavio trag smrti na Baltiku počeo je graditi rutinu koja, na prvi pogled, nije imala ništa sumnjivo. Naselio se u gusto naseljenom i otvorenom gradu gdje je stalan protok migranata činio da novo lice jedva privlači pozornost. Odabrao je São Paulo kao bazu, metropolu koja je već tada udomljavala dobro etablirane europske zajednice i gdje se anonimnost mogla održati bez puno napora ako se znalo kako se kretati. Tamo je iskoristio svoje obrazovanje u mehanici i zrakoplovstvu za pokretanje nekoliko skromnih poduzeća. Jedno od njih bila je mala radionica za popravak motora u komercijalnoj zoni. Kasnije se diverzificirao i počeo nuditi usluge iznajmljivanja hidropedala na laguni koju su posjećivali lokalni turisti. Posao, iako ograničen, omogućio mu je da se održava bez problema i, iznad svega, dao mu je izgled čovjeka posvećenog poslu i daleko od bilo kakve kontroverze. Njegovi susjedi, naviknuti na prisutnost imigranata iz Srednje Europe, nikada nisu povezali njegovo ime sa zločinima iz prošlosti, a sam Cukurs je izbjegavao bilo kakvo spominjanje Latvije ili ratnih godina. Brazil je, sa svoje strane, bio zemlja u kojoj vlasti nisu uvijek aktivno surađivale s međunarodnim istragama o ratnim zločincima. Iako je bio dio Ujedinjenih naroda i osudio je nacizam na diplomatskim forumima, u praksi njegov sigurnosni aparat nije pokazivao puno interesa za praćenje novopridošlih, osim ako nije bilo izravnog pritiska ili vrlo preciznog formalnog zahtjeva. U tom je kontekstu Cukurs pronašao idealno tlo za diskretnu obnovu svog života, znajući da je svaka stvarna prijetnja ostala s druge strane oceana. U isto vrijeme, drugi članovi nacističkog aparata također su se počeli nastanjivati u Latinskoj Americi. Neki su stigli putem ruta organiziranih od strane mreža simpatizera, često u suradnju članova klera ili korumpiranih službenika u europskim lukama. Argentina i Čile postali su česte destinacije, a Brazil, iako nešto manje izložen, također je primio znatan broj bivših vojnika, znanstvenika i birokrata povezanih s Hitlerovim režimom. Neki su se sklonili u male gradove, dok su drugi otvoreno živjeli u glavnim gradovima, gdje su njihovi naglasci prolazili nezapaženo u gužvi. Ono što je bilo posebno u slučaju Cukursa je to da njegova integracija nije ovisila o državnoj suučesnosti ili tajnoj mreži. Bilo je dovoljno ostati izvan medijskog fokusa i razviti vjerodostojnu rutinu. Ponašao se kao bilo koji mali lokalni poduzetnik, išao je na sajmove, upravljao općinskim dozvolama i živio obiteljski život sa suprugom i djecom. U službenim evidencijama njegovo ime nije izazivalo uzbune, a njegovo ponašanje također nije stvaralo sumnje među lokalnim vlastima. Nije postojala međunarodna tjeralica s dovoljno detalja da bi se pokrenuo ozbiljan progon, a njegovi bivši zločini, iako poznati određenim krugovima povjesničara i aktivista, nisu bili prisutni u brazilskim medijima. Više od jednog desetljeća njegova se situacija nije mijenjala. Židovska zajednica u Latinskoj Americi, koja je u zemljama poput Argentine ili Urugvaja imala značajnu prisutnost, nije bila svjesna njegovog boravišta. U Brazilu, geografska raspršenost i nedostatak pristupa preciznim informacijama otežavali su bilo kakvu inicijativu za prijavu. Tome je dodana činjenica da su se međunarodni prioriteti u godinama nakon rata promijenili. Hladni rat, sukob u Koreji i napetosti na Bliskom istoku zauzimali su središte diplomatske pozornosti, gurajući u drugi plan lov na nacističke zločince koji se nisu pojavljivali na najhitnijim popisima. Na međunarodnoj razini neke organizacije za ljudska prava počele su ažurirati svoje arhive odbjeglih zločinaca, a ime Herberta Cukursa ponovno se pojavilo u nekim marginalnim izvješćima. Ali dugo vremena ni obavještajne službe ni međunarodni sudovi nisu dali prioritet njegovom slučaju. Dio te neaktivnosti bio je zbog nedostatka izravnih dokaza, jer su mnogi svjedoci umrli ili ih se nije moglo pronaći.
Osim toga, njegova uloga u pokoljima u getu u Rigi, iako dokumentirana od strane preživjelih, nije imala vidljivost figura poput Adolfa Eichmana ili Jozefa Mengelea. Mossad je tih godina davao prioritet drugim operacijama. Bio je više koncentriran na infiltriranje u neprijateljske zemlje, dobivanje informacija o programima naoružanja ili zaštitu ranjivih židovskih zajednica u zonama sukoba. Progon nacističkih zločinaca zauzimao je samo marginalni dio njihovih aktivnosti i samo su najemblematičniji slučajevi smatrani održivima za vanjsku operaciju. Cukurs nije ispunjavao te uvjete. Njegov profil nije opravdavao u tom trenutku raspoređivanje resursa koje je podrazumijevala operacija lociranja i neutralizacije. Međutim, ta se situacija počela mijenjati sredinom 50. godina. Neki članci u europskom tisku spomenuli su da dželat iz Rige živi pod svojim pravim imenom u Brazilu. Ove publikacije, iako ograničenog dosega, počele su kružiti među diplomatima, aktivistima i članovima židovske dijaspore. Jedan od tih tekstova dospio je u ruke članova Mossada, koji su u početku arhivirali podatak ne dajući mu previše važnosti. Tek kasnije, kada su geopolitičke napetosti malo popustile i ponovno su otvorene određene interne rasprave o povijesnoj pravdi, ime Cukursa ponovno je ušlo u operativni radar. Konačni okidač došao je od kombinacije faktora. S jedne strane, rast izraelskog obavještajnog aparata omogućio je razvoj specifičnih jedinica posvećenih praćenju starih slučajeva bez odvraćanja resursa od prioritetnih misija. S druge strane, pritisak preživjelih i njihovih potomaka počeo je poprimati institucionalni oblik, zahtijevajući da se učini više od arhiviranja spisa. Konačno, postojao je simbolički element. Pokazati da Izrael nije zaboravio ni oprostio i da čak i oni koji su se skrivali desetljećima mogu biti dosegnuti tihim djelovanjem onih koji su znali čekati. U tom novom kontekstu, Cukurs je prestao biti zaboravljeno ime i postao je meta s operativnim potencijalom. Činjenica da je živio pod svojim pravim identitetom olakšala je logistiku. Nije bilo potrebno otkriti tko je ili gdje se skriva, već jednostavno odlučiti kako i kada intervenirati. Ta tranzicija od irelevantne sjene do legitimne mete označila je početak faze koja će transformirati povijest Mossada i pokrenuti jednu od njegovih najrizičnijih operacija izvan Bliskog istoka. Sudbina tog letonskog imigranta koji je prodavao hidropedale uz Brazilsku lagunu počela je poprimati novi smjer, iako on to još nije znao. Odluka o djelovanju nije bila ni trenutačna ni jednoglasna. Unatoč primljenim izvješćima, dokazima o njegovoj prošlosti ubojitog geto čovjeka iz Rige i svjedočenjima prikupljenim nakon rata, izraelska agencija je dala prioritet drugim ciljevima, poput nacističkih znanstvenika koji su radili za Egipat ili visoko profiliranih članova Trećeg rajha koji su još uvijek bili aktivni u Europi. No, s vremenom, i kako su zločini holokausta postali vidljiviji u međunarodnoj memoriji, Cukursova figura ponovno se pojavila na sceni. Tada je donesena konačna odluka. Dosje je reaktiviran i prebačen na stol jednog od odgovornih za tajne operacije. Ono što ga je ovaj put činilo drugačijim bio je pristup uklanjanju Cukursa kao simbola izvan individualne kazne. Operacija ga nije trebala samo pogubiti, već i ostaviti jasnu poruku onima koji su mislili da mogu živjeti nekažnjeno. Prvi korak bio je osmišljavanje vjerodostojnog plana koji bi omogućio približavanje cilju bez izazivanja sumnje. Nisu mogli jednostavno doći u Sao Paulo i ubiti ga. Svaki nepromišljen potez ugrozio bi agente, ali i ostatak židovske zajednice u Brazilu. Zato je zamka strpljivo smišljana. Izgrađen je lažni identitet sa savršeno izrađenim dokumentima. Agent koji će voditi plan usvojio je ime Anton Kunzle, navodni švicarski biznismen zainteresiran za razvoj zrakoplovnog posla u Južnoj Americi. Profil je bio idealan za približavanje Cukursu, koji je još uvijek držao svoju radionicu aviona i nudio turističke vožnje. Ovaj profil ga je činio prijemčivim za bilo koju ponudu koja je podrazumijevala priznanje i novac. Agent je uspio ostvariti prvi neformalni susret. Pretvarajući se da se divi njegovoj prošlosti kao zrakoplovcu, počeo je graditi odnos temeljen na profesionalnom poštovanju.
S prolaskom tjedana povjerenje je raslo. Cukurs, koji ništa nije sumnjao, dijelio je anegdote, govorio o svojoj viziji zrakoplovstva i nije skrivao svoju želju za širenjem poslovanja na nova tržišta. Ideja o otvaranju sjedišta u Urugvaju predložena je prirodno, kao mogućnost za istraživanje. Navodni švicarski biznismen predložio mu je da posjeti Montevideo i tamo zaključi detalje sporazuma. Uvjeriti ga nije bilo teško. Cukurs je prihvatio putovati, uvjeren da će potpisati ugovor koji će oživjeti njegovu staru slavu. Kako bi izbjegao sumnju, ponio je samo malu torbu i obavijestio svoje okruženje da će biti odsutan nekoliko dana zbog posla. Sletio je u Urugvaj s istim povjerenjem s kojim je nekoć letio nebom Latvije. U Montevideu je sve bilo spremno. Mossad je unajmio malu kuću na periferiji grada u diskretnom i mirnom području. Fasada je bila kao i svake druge kuće, ali unutra su poduzete sve mjere opreza. Dvostruka brava, zvučno izolirani prostor i putevi za bijeg u slučaju nužde. Nekoliko agenata već se pozicioniralo u tom području. Kad je Cukurs stigao, primili su ga ljubazno. Ponuđen mu je smještaj i hrana, a objašnjeno mu je da će se sljedeći dan sastati s drugim investitorima zainteresiranima za projekt. Proveo je noć bez neugodnosti, potpuno vjerujući priči koju su mu ispričali. Ono što nije znao je da će to biti njegov posljednji dan života. U zoru su ga pozvali da prati Kunzlea do navodnog ureda gdje će potpisati ugovor. Put je bio kratak. Jednom unutar zgrade, agenti su ga odveli u sobu pripremljenu za egzekuciju. Tamo su ga suočili s njegovom prošlošću. Nije bilo suđenja ni ispitivanja. Ono što je uslijedilo bio je hladan i proračunat slijed. Prvi udarac bio je izravan, s ciljem onesposobljavanja. Zatim su ga imobilizirali i nastavili s nizom smrtonosnih udaraca koji nisu ostavili mjesta sumnji. Tijelo je umotano i ostavljeno unutar nekretnine. Nije bilo namjere skrivati zločin. Naprotiv, cilj je bio da njegova smrt bude poznata i da poruka bude shvaćena. Na njegovom su lešu ostavili jednostavnu poruku, napisanu velikim slovima: "Oni koji ne zaboravljaju." Nije bilo potrebno više. Nekoliko sati kasnije, kada je urugvajska policija bila upozorena i stigla na mjesto događaja, pronašla je scenu netaknutu. Lokalni mediji su s iznenađenjem prenijeli vijest: stranac ubijen pod tajanstvenim okolnostima s nepotpisanim pismom u zemlji koja je rijetko bila na dnevnom redu međunarodne špijunaže. Cukursov identitet potvrđen je ubrzo nakon toga, a njegova prošlost nacističkog suradnika počela se pojavljivati u naslovima. Urugvajska vlada izbjegla je čvrsto se izjasniti. Nije bilo iscrpne istrage niti je itko progonjen. Bilo je očito da iza operacije stoji struktura koja je nadilazila bilo koju običnu skupinu. U Izraelu, s druge strane, tišina je bila još potpunija. Nijedan glasnogovornik Mossada nije potvrdio niti demantirao autorstvo, a slučaj je ubrzo nestao iz javne pozornosti. Međutim, u internim kuloarima agencije operacija je smatrana uspješnom. Ne samo zbog egzekucije bez grešaka, već i zbog načina na koji je uspjela zatvoriti otvoreni račun bez izravnog kompromitiranja države. Cukursov slučaj omogućio je usavršavanje taktika koje su kasnije primijenjene u drugim misijama, poput one Adolfa Eichmana. Iako su postupci bili različiti, princip je bio isti: identificirati, infiltrirati se, približiti se i djelovati bez ostavljanja izravnog traga. Simbolika konačne poruke ostala je kao unutarnji pečat Mossada. Cukursova smrt nije bila samo zatvaranje jedne uprljane biografije, već i polazna točka za novu fazu u povijesti izraelske špijunaže. Od tog trenutka operacije su prestale biti samo reaktivne i postale su dio doktrine. Tamo gdje pravda ne bi stigla, djelovat će oni koji ne zaboravljaju. U danima nakon pronalaska tijela Herberta Cukursa u Montevideu, urugvajske vlasti izbjegavale su ponuditi konačne službene verzije. Tijelo je pronađeno unutar napuštenog skladišta, vezano s prostrijelnim ranama, znakovima mučenja i porukom koja nije ostavljala mjesta sumnji u motivaciju. Nije bilo dokumenata ni otisaka. Nitko ništa nije vidio. Lokalni mediji spekulirali su o obračunima, privatnim osvetama, ali rukom pisana poruka koja je pratila leš, potpisana od strane skupine koja službeno nije postojala, ukazivala je na operaciju pažljivo orkestriranu izvana. Unatoč tajnosti,
Obavještajne službe nekoliko zemalja shvatile su da se radi o profesionalnoj egzekuciji, planiranoj i izvedenoj od strane organizacije s iskustvom u tajnim operacijama. Unutar Mosada, ubojstvo Cukursa nije predstavljeno kao trenutačni uspjeh, niti je javno slavljeno. Uključeno je kao povjerljivi studijski slučaj, analiziran na ograničenim sastancima, korišten za obuku novih agenata u tehnikama približavanja, manipulacije, izvlačenja i egzekucije. Odluke donesene tijekom operacije detaljno su analizirane korak po korak. Od načina na koji je osmišljen lažni identitet švicarskog biznismena do protokola korištenih da se ne ostavi trag na mjestu događaja, svaki element postao je materijal za internu referencu. Za razliku od drugih meta koje će kasnije biti progonjene, poput Adolfa Eichmana, čija je otmica u Buenos Airesu imala međunarodni medijski utjecaj, slučaj Cukursa namjerno je zadržan u drugom planu. Izrael nije dao nikakvu potvrdu niti demanti. Službeno se nije preuzelo autorstvo. Interno, ova strategija je opravdana kao način izbjegavanja diplomatskih sukoba, ali i kao prilika za isprobavanje modela selektivne egzekucije, koji ne bi zahtijevao sudske procese ni otvorene posljedice. Na obukama Mosada operacija je postala poznata kao primjer iz udžbenika. Ne samo zbog preciznosti s kojom je svaka faza izvedena, već i zato što je omogućila testiranje granica operativne tajnosti. Raspravljalo se o etičkim implikacijama, ali i o tehnikama. Kako zadobiti povjerenje bjegunca, kako ga uvjeriti da putuje, kako ga dovesti na kontroliranu lokaciju, kako ga neutralizirati bez podizanja sumnje. Eliminacija Cukursa tako je postala prva formalna proba onoga što će se kasnije nazvati doktrinom selektivnog ubojstva. S prolaskom godina ta je doktrina formalizirana. Ne kao deklarirana politika, već kao praksa potkrijepljena logikom da neki neprijatelji Izraela moraju biti uklonjeni bez suđenja, bez ispitivanja, bez suda. Cukurs je bio izravan, iako neformalan, presedan za druge, mnogo poznatije operacije, poput uništenja odgovornih za napad u Münchenu 72. Razlika je bila u kontekstu. 1965. narativ o holokaustu još nije imao političku težinu koju će kasnije postići. Uklanjanje letonskog suradnika nije zanimalo svijet, ali unutar Mosada to je označilo prekretnicu. Jedna od najdužih rasprava unutar obavještajnog aparata bila je treba li se Cukursova smrt iskoristiti za slanje javne poruke. Neki direktori branili su ideju objavljivanja autorstva kao oblik upozorenja drugim još uvijek živim nacističkim bjeguncima. Drugi su tvrdili da tišina pojačava strah. Ako nitko ne zna tko stoji iza toga, svaki bjegunac se može zamisliti kao sljedeći. Naposljetku, prevladala je politika operativne anonimnosti. Cukurs je pogubljen bez službenog potpisa, a njegov slučaj je zabilježen u tajnim arhivima kao izvršena misija, bez traga. Utjecaj u Latinskoj Americi bio je ograničen. U Urugvaju slučaj je nestao s naslovnica nakon nekoliko dana. U Brazilu, gdje je Cukurs godinama živio u potpunoj slobodi, vlasti su izbjegavale spomenuti njegovu prošlost. Međunarodna židovska zajednica reagirala je oprezno. Neki preživjeli iz geta u Rigi prepoznali su ime i priču, ali nije bilo počasti ni službenih izjava. U očima svijeta, Cukurs je bio samo još jedan stranac ubijen u neriješenom incidentu. Međutim, unutar izraelske države, operacija je potaknula proces strateškog promišljanja. U sljedećim mjesecima razrađeni su novi kriteriji za odabir meta. Definirani su postupci za provjeru identiteta, osmišljavanje psiholoških profila i izvršavanje misija bez kompromitiranja veleposlanstava ili diplomatskih struktura. Slučaj iz Montevidea poslužio je za otkrivanje minimalnih pogrešaka, poput poteškoća u evakuaciji tima nakon egzekucije i ispravljanje protokola u budućim operacijama. Iskustvo s Cukursom također je utjecalo na način na koji je Mossad izgradio svoje mreže u Južnoj Americi. Prioritet je dan regrutiranju agenata koji bi mogli djelovati pod komercijalnim, turističkim ili diplomatskim pokrićima. Pojačana je neformalna suradnja s lokalnim židovskim zajednicama koje su služile kao izvor obavještajnih podataka i logističke podrške. Od tog trenutka svaki osumnjičenik za sudjelovanje u nacističkom istrebljenju mogao je biti smatran metom, čak i ako nije postojala međunarodna sudska tjeralica protiv njega.
Paralelno, konsolidiran je unutarnji narativ koji je agente predstavljao kao izvršitelje povijesne pravde. Ideja da je svijet propustio kazniti sve odgovorne za holokaust poslužila je kao moralna osnova za opravdanje akcija Mosada. Cukurs je bio simbol tog vakuuma, poznati zločinac s svjedočenjima protiv njega koji je živio slobodno pod svojim pravim imenom. Njegova smrt nije bila samo kazna, bila je simbolična reparacija pred sustavom koji nije reagirao. Direktori Mosada, prilikom pregleda detalja operacije, isticali su važnost kasnije šutnje. Ne samo zato što je jamčila sigurnost tima, već i zato što je održavala živom dvosmislenost. Ne pripisujući si zločin, Izrael ga nije morao opravdavati pred međunarodnim organizacijama niti odgovarati na diplomatske prosvjede. Nedostatak potpisa pretvorio je operaciju u opću prijetnju. Svatko bi mogao biti sljedeći bilo gdje u svijetu, bez najave. Desetljećima kasnije Cukursov slučaj još uvijek se spominjao na sesijama obuke. Imena uključenih agenata ostala su izvan javnog registra. Interni dokumenti su klasificirani pod visokim razinama sigurnosti. Nije dodijeljena nijedna počast, niti je objavljeno ikakvo izvješće. Model korišten u Montevideu repliciran je s varijacijama u drugim scenarijima. U Europi, na Bliskom istoku, u Africi i Latinskoj Americi primijenjene su slične tehnike za lociranje, nadziranje i uklanjanje neprijatelja bez ostavljanja traga. Operacija protiv Cukursa pokazala je da nije bilo potrebno uhvatiti, ispitati, niti izručiti. Bilo je dovoljno planirati, približiti se, izvršiti i nestati. To je bila glavna lekcija koja je ostala u arhivama organizacije. S vremenom pojavili su se glasovi koji su preispitivali takve akcije. Neki bivši agenti iz mirovine razmišljali su o moralnim dilemama. Gdje završava pravda, a počinje osveta? Tko je odlučivao tko zaslužuje umrijeti? Što ako se počini greška? Ali ta su pitanja rijetko nalazila prostora unutar Mosada. Prioritet je bila učinkovitost, a ne etička rasprava. A Cukursov slučaj bio je, u operativnom smislu, neupitan uspjeh. Ubojstvo Cukursa nije imalo pravne posljedice. Nijedna država nije izdala službene prosvjede. Nijedan sud nije otvorio istrage. Slučaj je arhiviran kao zločin bez počinitelja. Nedostatak institucionalne pravde bio je upravo ono što je pojačalo logiku Mosada. Ako pravni mehanizmi ne funkcioniraju, netko mora djelovati. To je bila premisa koja je opravdala buduće slične operacije, zaštićene presedanom iz Montevidea. Retrospektivno, analitičari Mosada smatrali su slučaj prekretnicom između dviju epoha. Prije Cukursa, organizacija je svoj rad usmjerila na klasičnu obavještajnu djelatnost, nadzor, političku špijunažu. Nakon Montevidea počela je uvoditi smrtonosne misije kao sastavni dio svoje strategije. Doktrina selektivnog ubojstva nije rođena sa zakonom, već s tihom operacijom, bez potpisa, u urugvajskom podrumu. Ta se ostavština održala desetljećima, prilagođavajući se novim kontekstima i prijetnjama. S vremenom, Mosad je razvio sofisticiranije postupke, s dronovima, otrovima, digitalnim sabotažama. Ne, bit operacije protiv Cukursa ostala je kao referenca. Ne zbog svoje spektakularnosti, već zbog svoje jednostavnosti, identificirati, izolirati, pogubiti. Bez govora, bez svjedoka, bez javnog sjećanja. Samo s kratkom porukom i sjećanjem da, negdje, postoje oni koji ne zaboravljaju.